Sovskom dolu, nedaleko od Slavonskog Broda, nalazi se 2 hektara božićnih drvaca jela i smreke. Vlasnik ove velike plantaže je naš čitatelj Đuro Japarić, koji se njihovim uzgojem bavi duže od 30 godina. Znači u ovom podneblju uzgajamo srebrene smreke, ima ih nekoliko vrsta, uzgajamo običnu smreku, ima ih isto nekoliko vrsta, Pančićevu moriku i imam dio posađenih jela. Znači jela na području Hrvatske kolege uzgajamo i mi više vrsta. Đuro kaže kako je za uzgoj drvaca najvažniji položaj nasada, te dodaje kako je bitno da se sadnice ne postavljaju na mrazište. U ovoj lokaciji gdje sam ja, tu srećom mrazište nije, jer kad bude mraz često stradaju kolegama jele, znači ubije ih kao orahe i onda one te godine se pate da se obnove. Sadnice stare 3 do 5 godina kupuje u rasadnicima te ih sadi, a proces uzgoja traje od 6 do 10 godina kako bi drvca dosegnula visinu do 3 metra. Također, dodaje kako je važan i razmak između postavljenih sadnica. Ovisi o vrsti drvca, jele do otprilike 3 metra visine moraju biti negdje i do 10 godina. Znači prvi prihod od toga je realan u 6. godini. Znači kad se počne sjeći drvca u 6. godini, onda otprilike za 3-4 godine se završava i čisti se njiva. To je proces otprilike 10 godina od sađenja pa do završne sječe. Ja na ovoj njivi imam sađenje 100 sa 100 cm i 120 sa 120. Bitno je da se počnu već u 6. godini sjeći nižeg rasta, da dobijemo mogućnost komunikacije kroz božićna drvca kad ih orezujemo, kosimo, gnojimo i da imaju oni širenje, znači strujanje zraka. Đuro nam kaže kako je drvca važno orezivati da dobiju na gustoći, a pokazao nam je i kako. Ključno je kod tih drvaca da se zaustavi, ovo je jednogodišnji rast. Znači sad ove godine pup prema sjeveru, sjever je tamo, se skrati koso, rez, da ide, jer pušta smolu i onda smola da ide na ovu stranu kontra. Znači vrh se skraćuje, bočnost se skraćuje, znači sve se to mora orezati da oni dobivaju gustinju. Ovdje, u brdskoj Slavoniji, jedan od velikih problema je i navodnjavanje. U ovom slučaju imate ovdje male vodotoke koji poniru. Znači ja zaljevam mala drvca, patim se dovozim u buradma i onda od drvca do drvca. Ključno je prva godina dok se prime. Onda još što je jedno bitno kod te tehnologije uzgoja, to sam ljudima nekima već koji me znaju objasnio, ne treba u prvoj godini kositi travu. Znači treba ih ostaviti u travi samo kroz red dio kositi, jer trava štiti, mi imamo sve veće temperature. Znači problem je u Slavoniji kod sađenja i uzgoja jela. Sad kolege koje imaju jele, imam ih i ja, shvaćamo da se sadnice radi tih velikih temperatura posuše. To je jedne klimatske promjene se zbiva, ono što je bilo prije 20 godina nije više. Osim problema s vodoopskrbom, Đuro se dotakao i drugih nedaća uzgoja, posebno biljnih bolesti. Znači napadaju ih insekti, napadaju ih gljivične bolesti, nije drvce samo posaditi, znači moramo ih gnojiti, jesensku gnojidbu, znači ovdje je već pognojeno, proljetnu gnojidbu, zatim za boju, to se baci tamo u 8 mjeseca u kan i koje što. Jedan od problema koji imamo u Hrvatskoj kao i u poljoprivredi, to je divljač. Znači u našem slučaju to su srndači koji rogovima gule, čiste svoje rogove i onda ogule drvce. Drugo problem je jele, znači dođu pa i po pasu, zato sam ja morao ovo, cijela je njiva ograđena. To je dodatni trošak, ali bez toga nema. Znači isto jeleni dosta uništavaju, oni još više, velika drvca, jer imaju veće rogove kad ih uhvati, uništi cijelo drvce za par sekundi. Kada jele i smreke dosegnu određenu visinu, a prosinac se približi, vrijeme je da krenu na put do blagdanskih domova. Nakon sječe slijedi transport, a zatim prodaja na zato predviđenim mjestima. 10 dana prije badnjaka moramo ih prodati, dovesti na prodajna mjesta i problem je sve više nedostatak radne snage. Znači kod te sječe, utovara, umrežavanja, tovarenja na šlepere, kamione i prodajem na području grada Slavonskog Broda, ali mi je to najbliža tamo lokacija, tamo i stanujem, znači prodajem na privatnom zemljištu, prodajem na
gradskim placevima, znači isto uz naknadu imaju prodaja izvan tržnica, na tržnici, znači nekoliko lokacija mi u Slavonskom Brodu imamo. Za kraj ovoga posjeta Đurinoj plantaži božićnih drvaca, naš se domaćin dotakao i pogleda na budućnost. Pa moj životni radni vijek se priviče kraju, znači ja ih imam sad još posađeni za idućih 7 godina. Da li ću ja njih uspjeti uzgojiti ili neću, to ovisi o Bogu, ne o meni. Ove godine sam par puta i pao sa prskalicom, lisica iskopala rupu, vadila je ose, nisam vidio da je to napravila, izgubiti ravnotežu i srećom nisam se polomio za sad i tako je.